Dobar dan, draga djeco. Naša današnja prva aktivnost bit će da proširimo rečenicu koju vidite na ekranu. Rečenica glasi: oblaci su plovili. Po svom sastavu je prosta, neproširena rečenica jer se sastoji samo od subjekta i predikata. Riječ koja označava subjekat je oblaci, a predikat su plovili. Rečenicu ćemo proširiti uz pomoć odgovarajućih pitanja. Prvo pitanje kakvi odnosi se na riječ oblaci. Kakvi oblaci su plovili? Bili oblaci su plovili. Gdje su plovili odnosi se na predikat. Bili oblaci su plovili po nebu. Kako su plovili? Bili oblaci brzo su plovili po nebu. Odgovarajući na ova tri pitanja, dobili smo tri proste proširene rečenice. One, osim subjekta i predikata, sadrže i druge riječi koje nam nešto više govore o samom subjektu, odnosno predikatu. Te riječi su bijeli, po nebu i brzo. O prostim proširenim rečenicama učili smo i razgovarali na jednom od prethodnih časova. Na današnjem času naučit ćemo da u prostim proširenim rečenicama uočavamo i izdvajamo subjekatski i predikatski skup riječi. Vratit ćemo se na našu rečenicu s početka časa. Bili oblaci brzo su plovili nebom. Riječ koja stoji uz subjekat i nešto nam više kazuje o njemu je riječ bijeli. Bijeli oblaci. Riječi koje proširuju predikat su riječi brzo, nebom. Brzo su plovili nebom. U prvom slučaju imamo subjekatski skup riječi, a u drugom predikatski skup riječi. Zajedno čine jednu prostu proširenu rečenicu. Šta na osnovu ovoga možemo zaključiti? Riječi koje dopunjavaju subjekat zajedno sa subjektom čine subjekatski skup riječi. U primjeru naše rečenice te riječi su bili oblaci. Riječi koje dopunjavaju predikat zajedno sa predikatom čine predikatski skup riječi i u primjeru naše rečenice to su riječi brzo su plovili nebom. Prosta proširena rečenica sastoji se od dva rečenična dijela, subjekatskog i predikatskog. Vježbat ćemo to na primjeru još nekih rečenica. Nestašni Pinokio je pobjegao od kuće. Ko? Pinokio. Šta je radio? Je pobjegao. Riječ koja proširuje subjekat i nešto nam više kazuje o njemu je riječ nestašni, pa ove dvije riječi zajedno čine subjekatski skup riječi. Nestašni Pinokio. Je pobjegao od kuće, ove riječi čine predikatski skup riječi. Druga rečenica, stari stolar je napravio lutka. Ko? Stolar. Šta je radio? Je napravio. Riječ koja nam nešto više kazuje o subjektu je riječ stari i zajedno sa subjektom čini subjekatski skup riječi. Je napravio lutka. Ove riječi čine predikatski skup riječi. U oba slučaja su to proste, proširene rečenice. Pogledajmo sada primjer ovih rečenica. Pinokio je krenuo u školu. Ko? Pinokio. Šta je radio? Je krenuo. U ovoj rečenici nemamo riječi koje nam nešto više kazuju o subjektu, ali imamo riječi koje proširuju predikat. Je krenuo u školu. Pa zaključujemo da u ovoj rečenici imamo samo predikatski skup riječi. Druga rečenica,
naivni Pinokio je prevaren. Ko Pinokio? Šta je prevaren? Riječ koja proširuje subjekat je naivni, pa zajedno sa subjektom naivni Pinokio čini subjekatski skup riječi. U ovoj rečenici nemamo predikatski skup riječi. Što znači da prosta proširena rečenica ne mora uvijek imati i subjekatski i predikatski skup riječi, ali treba imati jedan od ta dva, dakle ili subjekatski ili predikatski skup riječi. U nastavku časa radit ćete po grupama. Zadatke sa ovog slajda uradit ćete za domaću zadaću.